Svim majkama, naročito prvorotkinjama, patronažne sestre od neprocjenjive su važnosti. Tko su patronažne sestre, koja je njihova uloga, te zašto njihovi savjeti zlata vrijede, saznaćemo u idućim minutama. Patronažne sestre su visoko obrazovane medicinske sestre koje pružaju zdravstvenu zaštitu većim dijelom izvan zdravstvenih ustanova, u kući korisnika i njegove obitelji, a manjim dijelom u prostorijama zdravstvenih ustanova i organizacijama lokalne uprave. Patronažne sestre svakodnevno komuniciraju i surađuju sa ostalim timovima primarne zdravstvene zaštite u domu zdravlja, vrlo često sa socijalnom službom, lokalnim zajednicama i isto tako i civilnim udrugama koje djeluju na području u kojem djeluje patronažna sestra. Osnovna uloga patronažne sestre je poticanje korisnika i njegove uže i šire obitelji na maksimalno sudjelovanje u rješavanju zdravstvenih, a vrlo često i socijalnih problema unutar obitelji. A osnovna su dva glavna zadatka rada patronažne sestre. Prvi je promocija očuvanja zdravlja te sprečavanje bolesti kod svih dobnih skupina. I kao drugi glavni zadatak je prepoznavanje i pravodobno uočavanje i skrb za starije, bolesne i nemoćne, ali isto tako i uključivanje ostalih ustanova i organizacija u osiguravanju svih zdravstveno-socijalnih potreba za takve osobe. Patronažne sestre educiraju stanovništvo o pozitivnim zdravstvenim ponašanjima u smislu edukacija o fiziologiji rasta i razvoja, o komplikacijama bolesti, o postupcima i dijagnostičkim terapeutskima, utjecajima na njihov organizam, njihovo tijelo i njihov svakodnevni život. Isto tako, patronažne sestre i njihova osnovna dužnost je upoznavanje korisnika sa svim pravima iz zdravstvenog i socijalnog sustava i komunikacija i organiziranje istih usluga takvim korisnicima, odnosno pacijentima. Isto tako, patronažne sestre pri svojim individualnom i grupnom radu demonstriraju postupke kao što su ispravno postupanje sa djetetom, kao što su dojenje, kao što je prevencija i sprečavanje infekcija, primjerice već postojeće rane kod pacijenta. Plan i program mjera zdravstvene zaštite za patronažnu djelatnost predviđa posjetu patronažne sestre majci i djetetu ovisno o procjeni patronažne sestre. Ako se radi o prvorotki, najčešće su posjete i svaki dan prvi tjedan nakon poroda. Do kraja mjeseca su one češće, ali 2 do 3 puta tjedno, a nakon toga se viđemo 1 do 2 puta mjesečno sa ciljem održavanja prirodnog načina prehrana, to jest dojenja, i demonstracije i prakticiranja masaže i vježbi sa ciljem pravilnog poticanja rasta i razvoja. Ako se u obitelji dogodi bolest majke ili bolest djeteta, u pravilu 1 do 2 puta mjesečno, a čak i tjedno se viđamo sa majkom i dolazimo u kućnu posjetu. Ako se na početku problemi pojave, bitno je znati da su oni uobičajeni, najčešće kratkotrajni i prolazni, te da mladoj majci u većini slučajeva treba najviše podrška. To se postiže učenjem vještina, čime se prevladava osjećaj nesigurnosti, straha i uklanja stres, što je često prisutno po rođenju djeteta. Zadatak patronažne sestre je učiti i poticati roditelje sa ciljem stvaranja obostranog ugodnog, nježnog i motivirajućeg odnosa koji značajno utječe na razvoj djeteta. Iz osobnog iskustva mogu reći da je dojenje doista jedan projekt u koji su uključeni svi. Od majke i djeteta do ostalih članova kućanstva pa izvan njega, to je upravo patronažna sestra. Ona majku u tim prvim tjednima, mjesecima djetetova života upoznaje majku s osnovama, tehnikama dojenja. Ona pruža podršku u teškim trenucima, kad nailazimo na prve probleme sa dojenjem, s upaljenim dojkama, povišenom tjelesnom temperaturom, u trenucima kada dijete izbjegava dojenje. A naše iskustvo s patronažnom sestrom je zaista pozitivno. Podršku koju ona nama pružila ne da se opisati riječima. To je osoba koja je nama bila na raspolaganju 24 sata dnevno. S prvim djetetom smo imali nekakvih problema zdravstvenih.
Svejedno, unatoč tim problemima uspjela sam očuvati dojenje upravo zahvaljujući toj podršci patronažne sestre. S drugim djetetom nije bilo takvih problema, imala sam veliku želju i njega dojiti i uspjela sam, iako mi je i tu trebala upravo ta podrška patronažne sestre kroz razgovor, kroz savjete, ležerne obilaske patronažne sestre u našem obiteljskom okruženju, zato upravo ističem tu podršku da je izuzetno bitna. Tehnike i te vještine se već nekako usvoje, ali podrška koju ona pruža je vrlo bitna.